Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Forum 1 u kojoj večeras govorimo o tome kako se grad Pula priprema za blagdan svih svetih, a o tome smo razgovarali s Igorom Škatarom, direktorom Pula Prometa i Darkom Buršićem, direktorom pulskog pogrebnog poduzeća Monte Giro. Ostanite s nama. Grad Pula, kao i cijela Hrvatska, priprema se za obilježavanje svih svetih blagdana zbog kojega se na grobljima tradicionalno stvaraju velike gužve. No, kako su ove godine mnoge tradicije prekinute, tako će i uobičajeno obilježavanje svih svetih morati pričekati bolje dane. Jedan od važnijih čimbenika za građane, a posebno one koji koriste usluge javnog prijevoza, je kako će za blagdan svih svetih i dan mrtvih biti organiziran prijevoz do groblja. Mi imamo već dugo godina izuzetno dobru suradnju sa trgovačkim društvom Monte Giro, a naravno nezaobilazan je tu i grad Pula, tako da u zajedničkoj suradnji zapravo radimo najbolje moguće za naše sugrađane. Pa tako i ove godine, razlika je jedina u tome što je prijašnjih godina smo imali besplatan autobus koji je vozio po gradu, međutim radi ovih specifičnih situacija u kojoj svi skupa se nalazimo, ipak smo donijeli odluku zapravo da je najmudrije koristiti postojeće gradske i prigradske linije. One idu dovoljno često da naši sugrađani ili mještani iz drugih okolnih područja mogu doći nesmetano do vrlo blizu gradskog pulskog groblja, jer sve naše linije gradske i prigradske tangiraju ili dolaze na autobusni kolodvor, a autobusni kolodvor je vrlo blizu pak našeg gradskog groblja, tako da mislim da ćemo sa tim načinom i vrlo često koliko idu naši autobusi, najčešći su sada putnici umirovljenici, pa će moći relativno jednostavno doći do samog gradskog groblja. To je drugčije u odnosu na ono što je bilo uobičajeno prethodnih godina? Pa da, je, zato što, kao što sam rekao, znači imali smo ugovoreni odnos sa trgovačkim društvom Monte Giro, gdje smo u nekoliko puta tijekom dana vozili se kroz centar grada i zapravo su neki naši sugrađani koristili tu prijevoznu uslugu. No međutim, budući da autobusi, pogotovo ove glavne gradske linije, idu svaki 20 minuta, i dolaze do samog autobusnog kolodvora, procijenili smo da je ipak mudrije koristiti postojeće linije i znači po radnom danu idemo nekih 200 puta, malo je manji broj polazaka subotom i nedjeljom, ali to sasvim sigurno zadovoljava za naše sugrađane da mogu doći nesmetano do gradskog groblja. U nedjelju će biti nedjeljni red vožnje? Tako je, da. Znači nedjeljni blagdanom, uobičajeno kao što i inače imamo naš vozni red, tako je i sve ove ostale dane, znači radnim danom vozimo kao što i danas, kao što je znači uobičajeno. I ima dovoljan broj, kažem, polazaka, ne treba žuriti na groblja kao što su i preporuke samog epidemiološkog zavoda i našeg stožera. Treba se čuvati u ovim vremenima. Ima li nekih ograničenja o broju putnika u autobusima? Pa ne, u ovim gradskim ni u prigradskim linijama nema. Dakle, ali mi imamo jako manji, odnosno značajno manji broj putnika u odnosu na prijašnje godine. Dakle, radi se o skoro 60% manji broj putnika. I zapravo najveći broj korisnika putnika su upravo naši umirovljenici. Oni koji su najviše izloženi, ajmo reći, ovom virusu, ali oni su ujedno i naši najveći korisnici. Pridržavaju se svih mjera koje su predložene, tako da čuvamo se svi skupa. Za Pula Promet kriza izazvana pandemijom dodatno je izazovna jer su prometna poduzeća jedna od najugroženijih u ovom periodu. Funkcionirati u ovim vremenima svima je vrlo teško, pogotovo onima koji na neki način ovise i od turizmu. Turizma je bilo ove godine nešto, ali to se ne može usporediti sa onime što je bilo prijašnjih godina. I isto tako i ostali dio broja putnika je značajno smanjen. Time su i prihodi smanjeni. Činjenica je i sva sreća da je ipak i vlada prepoznala velike poteškoće koje prijevoznici imaju, tako da smo i mi kao trgovačka društva koja su u suvlasništvu jedinica lokalnih samouprava od 7. mjeseca ove godine počeli dobivati i državnu potporu. Pa će to ipak djelomično nam pomoći u prevladavanju ove situacije. Kad je riječ o prijevozu djece u škole,
Je li i tu smanjen broj putnika? Svugdje. Svemu. Dakle, smanjeno je, sad ovisi od škole do škole. Dakle, u prošli tjedan dana imamo nekoliko pulskih škola koje su, znači, gdje su stari učenici ostaju doma, dok su od prvog do četvrtog razreda se voze s nama. Dakle, to vam je odmah 50% jedne škole manji broj djece ili korisnika koji koriste u tom nekakvom vremenskom periodu autobus. U ovom periodu Pula Promet je se dobio i pojačanja u smislu u vidu novih autobusa. Kako su se oni pokazali do sada? Pa mi smo zapravo obnovili gotovo cijeli vozni park u godinu dana. Znači 90% naših vozila su sada potpuno nova, od čega su 20 autobusa na stlačeni prirodni plin. Dakle, napravili smo jedan potpuni zaokret u tehnološkom smislu korištenja goriva. Znači, jedan izuzetno veliki skok. To možda naši korisnici to prepoznaju. Dobri su na autobusi, naravno to će vrijeme i pokazati u konačnici, ali ne stajemo na tome. Dakle, u suradnji sa gradom Pula projekti će se nastaviti i dalje. Isto tako i ministarstva su uključena, dakle da nije bilo COVID-a, već bi krenuo još novi projekt obnove voznog parka. Nama je ostalo još svega 4 autobusa iz 2007. godine, ostalo je sve novo. Odlično. Kad je riječ o platnom sustavu, on ostaje isti sa onim karticama koje se nadopunjuju? Pa evo, jedna novost je upravo od jučer. Dakle, mi smo ujedno i prvi grad koji u Hrvatskoj krenuo sa beskontaktnim korištenjem kartica u poslovanju, i to je još 2003. godine. Prošle godine smo obnovili naplatni sustav, a od jučer je moguće, znači, doći na naš autobusni kolodvor, odnosno na blagajnu Pula Prometa, dobiti PIN, znači svaki korisnik koji ima mjesečnu kartu, dakle učenici ili opće radničke karte, i onda će te karte moći produljiti od doma. Znači, neće morati dolaziti više na autobusni kolodvor, nego će moći obnavljati svoju kartu iz topline svog doma. To ne važi za one beskontaktne karte koje nisu mjesečne? Da, ne, ali međutim beskontaktne karte se mogu nadopunjavati na više mjesta u gradu, jer mi imamo i tvrtku i novine s kojim jako dobro surađujemo već cijeli niz godina. Dakle, to je 7 punktova najfrekventnijih u samom gradu, gdje putnici mogu bez problema, znači, nadopuniti. Radimo zapravo sve da je što je manje moguće gotovine i odnosa između vozača i putnika, i što više koristiti beskontaktne karte, bile one godišnje, mjesečne, učeničke, radničke ili vrijednosne. Hoće se moći karta kupiti putem mobitela? Taj projekt je pri samom kraju, dakle moramo sačekati isto i odluku grada Pule za prihvaćanje tarife koja bi bila u primjeni, i nakon toga nesmetano možemo krenuti u korištenje toga. Dakle, nije to kao što je u Zagrebu bilo prije nekih 10 godina, korištenje sa SMS porukama, jer nažalost ideja je bila jako dobra, ali praksa je pokazala puno negativnosti. Znači, ovaj sustav koji namjeravamo mi napraviti znatno drugačiji, znači omogućava korisnicima korištenje aplikacije, skinuću aplikaciju putem koje će moći kupiti kartu, ili na samom kiosku platiti i dobiti bar kod ulaskom u autobus. To će se prepoznati i smanjit će se ponovo bilo kakva gužva, pogotovo tijekom turističkih sezona, kad budu se vratile onako kao što su nekada bile, da autobus ne mora čekati na autobusnom stajalištu puno vremena. Povodom nadolazećeg blagdana otišli smo i na pulsko gradsko groblje, gdje smo direktora Montegira Darka Buršića upitali kako se ovo poduzeće priprema za nedjelju, te poštuje li se preporuka stožera da se groblja posjećuju i tijekom ovih dana koji prethode svim svetim. Primjećujem da je, obzirom na ove koronu i ovo što nam se desilo tih 6-7 mjeseci, da su ljudi shvatili i od priopćenja i stožera i naše gradske uprave da bi bilo dobro da obiđu groblja i ranije naših građana, da ne čeka se onaj, ne znam, 31. Pa imam osjećaj da puno više je sada, znači 2-3 dana prije mrtvih dana i svih svetih, da su građani došli na groblje, da veliki dio groblja su
uredili svoje grobove. Mi smo pri kraju sa uređenjem staza u samom dijelu groblja. Evo, upravo sada se poduzeće za ceste vrši valjanje i planiranje ovog prilaza pri samom dijelu groblja, novog dijela groblja. A što se tiče to što nas je zadesilo, trebamo svi skupa posebno voditi računa o distanci na samom groblju, ovo što i tumači stožer, odnosno upoznate i vjerske zajednice. Prvog će biti misa u 3 sata popodne, u 15 sati, znači tu kod naših, kod centralnog križa ispred ovih tih novih kapelica, pa bi tu molio da isto građani čim više poštivaju te zahtjeve stožera, odnosno preporuke, da ne bi došlo do nekih problema poslije, da na neki način ispaštamo mi i naši najbliži, da se držimo, znači, te distance, da nosimo maske potrebne. Mi ćemo na više punktiva, već što imamo i sada, koristiti sredstvo za pranje ruku, davati ćemo određene isto tako obavijesti i putem razglasa kojeg imamo na groblju. Svako toliko ćemo okrenuti vrcu da bi građani mogli se eventualno ako zabroje prisjetiti. Istina da sad ove dane gledaju naši najstari doj da donesu cvijeće ili zapale svijeću na svoje najmilije. Tu smo se na neki način dogovorili da omogućimo da tim starijim osobama koje ne mogu hodati, je da imamo i ta kolica invalidska i tako, ali omogućiti da autom doveze majku ili baku, sina, kraj grobne parcele, ali s time da se odmah vrati nazad i pomogućimo da se čim manje pričamo na samo groblje. Znamo da za te dane ljudi dođu malo da posjete grobove, ali isto tako da se malo raspričaju, jer dolaze ljudi iz sela, nisu samo to građani grada Pule, nego imaju svoju, ne znam, djecu, rod po našim selima. I groblje u Puli i ono u Štinjanu za blagdan svih svetih biti će otvoreno 24 sata. Mi ćemo pratiti i gledati da to bude, kažem, u najboljem redu. Biće za te noćne sate osposobit ćemo i rasvjetna i postaviti rasvjetna tijela da bi se moglo i kasnije krećati. Ja bi molio da se to na neki način, a već iz iskustva znamo da se to nekako razvuče ta posjeta groblju, da ne ljudi se međusobno puno na neki način da ne bi došlo do nekih neželjenih problema, i mislim da će poštivati i te naputke, jer kažem ponovo, svima je cilj da ne bi za 10 dana se našli u situaciji da moramo zbog toga ispaštati mi ili naši bližnji i naši građani. Ali sve što se tiče do sada, ja sam zadovoljan, jer ima osjećaj da ljudi shvaćaju ozbiljno ovo što nam se desilo u društvu, tako da i poštivaju te. Koliko je ovih zadnjih nekoliko dana više ljudi nego uobičajeno, da kažem? Pa ja mislim da je svojih 30% sigurno. Evo, od jutarnjih sati već u 7:30, 8, evo, iza ćete vidjeti parkiralište, prije sat i po dva bile ovoliko vozila na dijelu prostora ispred groblja, sve što je tako da su si gledali na neki način da se ne gomilaju, odnosno da ne rade gužve, da si obiđu te grobove. Ako prognoze su da će biti vrijeme uredno, tako da ćemo gledati da te 3-4 dana se nekako i građani rasporede i da bude sve u redu, što je najbitnije za sve nas.
Montegiro je u dogovoru sa gradom Pula i nekoliko gradskih poduzeća poput Pula Prometa, Herkula Ne te Pula Parkinga organizirao uređivanje staza i prilaza groblju. Dečki iz Pula Parkinga su nam ispomoći za označavanje posebne tih vertikalne signalizacije. Oni su prije 3 dana horizontalnu signalizaciju označili na samom dijelu prilaza groblju. Malo su obnovili. Policijska djelatnost policijske uprave će nam biti u ispomoći za ta 2 dana, 31. i 1. da bi mogli lakše koristiti sve naše staze, jer smo odnosno prilaze groblju i ceste, jer smo uz zahtjev naš dobili saglasnost grada da se 31. i 1. se napravit će se privremena regulacija prometa, pa o tome isto tako ćemo izvijestiti i već na neki način medije su upoznati s time, tako da i građane. Možemo li reći kakva će tam biti regulacija? Regulacija će se, neke dvosmjerne ceste će se privremeno, znači za ta 2 dana staviti u jednosmjerne, otvarat će se najvjerojatnije cesta, odnosno ne najvjerojatnije, nego da ispred tvrđave kao izlaz, da ne bi se stvarile gužve, ali što je najbitnije, da bi trebali građani da vode i poštivaju upute policijske uprave, jer sve to smo radili i s njima u suradnji, poštivajući taj zakon o prometu koji propisuje Narodne novine. I to sve što je potrebno, mislim da smo za sada na dobro organizirani, da ne bi trebalo biti nekih posljednjih problema. Do sada, ovih prošlih godina, bez obzira na veću prisutnost građana, radi se svojih 200 do 250 tisuća građana dolazi na groblje tih par dana, da nije bilo nikakvih posebnih incidenata, sve smo stigli na neki način urediti da su, što je najbitnije, građani zadovoljni, a da za to nema nikakvih posljedica po nikoga, tako da mislim neće biti ni ove godine, jer se nije desilo da ima nekih problema da su se javili za ta 3 dana. Ali kažem, uz sve poštivanja pravila i ovog stožera, policijske uprave, djelatnika, učesnika, svi, znači od tih 2-3 dana da i svakako suradnju građana, da bi trebalo to proći u najbolji red. Djelatnici policijske uprave tijekom cijele noći obilaziti će pulska groblja kako bi pomogli da sve protekne bez problema. Imamo više ulaza u groblje. Automatski ne znači da treba se na jedan ulaz ulaziti i tamo na neki način grupirati posebno. Imamo jedno 5-6 ulaza, tako da nesmetano mogu građani poštivati onaj što kaže stožer, nositi obavezno maske na tim otvorenim prostorima na groblju, a isto tako i poštivati tu distanciju od 1,5 metra jedan od drugoga, i čim manje, ako se i ne znam pozdravi osobe jedna i s drugima pozdravi, ali da se ne druže više i ne pričaju više o svojih 3-4 minute, 5. Pretpostavljam da može biti onih koji to zdravi pa mogu prenesti taj COVID na nekog koji je malo slabiji i tako dalje, tako da poslije teško je znati koji je faktički šta nosimo u sebi i tako dalje. Mm-hmm. Mislim, zato je svaki oprez je više nego dobar. Montegiro u zadnjih 25 godina izgradio je i proširio groblje za oko 3000 različitih objekata. Od Niša, Nišica, zemljanih parcela, najnovije sad smo dovršili i predali građanima Štinjana groblje isto u vrijednosti svojih 3 milijuna 600.000 kuna. Imamo slobodnih kapaciteta osim zemljenih parcela u Puli. Kad se desi tako da smo na neki način za sve građane grada i one sukladno našim
odlukom o grobljima i zakon o grobljima osigurali kad se desi smrtni slučaj da se može kupiti određena parcela koju se zaželi, tako da može se na neki način birati, kaže, od grobnice, niše, nišice. Mislim da i na tome idemo i dalje. Prošle smo godine isto malih nišica napravili nekih 150-60, znači da smo obezbijedili za 150-60 familija u gradu. Tih objekata imamo isto tako namjeru kad se za to stvore uvjeti da idemo raditi u jednom dijelu zemljane parcele. To bi moglo se desiti, odnosno planiramo negdje oko tamo januar ili drugom mjesecu druge godine. I ono što je najbitnije, nas je i dosta zaposlenih, 37 ljudi, cijene nismo od 98. dirali. Ružno je reći, ali mislim da sada su najniže cijene, ako se desi smrtni slučaj, jedan prosječan pogreb je oko 8000 kuna bez svijeća i muzike i obavijesti u novinama. A tako da su naše u Puli cijene negdje oko 60-70% od prosječnih cijena ostalih gradova u Republici Hrvatskoj. Tu inzistiramo da bez obzira na broj ukopa kojih imamo u prosjeku 1,6-7 dnevno, nekih 700 godišnje, da moramo raditi ovo drugo kao što i radimo, ne znam, tih niša, nišica, vlastita radna snaga i na vrijeme da mislimo na građane da im osiguramo te grobne parcele. Rekli ste prije, dakle, da se očekuje oko 200 do 250 tisuća građana. Je li to brojka bila uobičajena za prošle godine? Ili... Pa to je nekako po to je nekim zapažanjima. To su inače, mislim, možda ove godine neće biti toliko, obzirom na ovo što se desilo, ali bez obzira na to, kažem, te su neke procjene od ne samo moje, nego od svih ovih prisutnih kod raznog grobnih. To, kaže, zna se, jer pogotovo ako je lijepo vrijeme, onda to znamo i više puta, čak i dnevno, a da ne govorimo ta tri dana doći na groblje, ne znam, 31. se nosi cvijeće, odnosno je prije toga, 2. je kao dušni dan zapaliti svijeću. Organizirani smo na način da, kaže, ispomažemo svima onima koji nisu u stanju da priđu grobu zbog starosti, da im se tu pomogne. Djelatnici naši su na raspolaganju od prenosa, prevoza, cvijeća, robe i tako dalje, jer znamo da ima i familija gdje su u principu i same, nikoga nemaju da bi došli. Čak naši djelatnici i naruče telefonom pa se to odnese, da im se kupi cvijeće, odnese na određeni grob i tako dalje. Ove prošlih godina bilo je pogotovo Talijana za te dane dolaze, ne znam sada situaciju kakva će biti, neće biti sigurno kao što je bila, ali tu su isto znali po 3-4 autobusa doći 31. i 1. u posjet grobljima. Mislim da možemo očekivati nešto manji broj, ali isto tako da će groblje obići jedan veći broj građana grada Pule, a i susjednih mjesta posjetiti grobove svojih familija iz drugih općina i mjesta. Nakon blagdanske gužve slijedi čišćenje, a Montegiro je, kaže Buršić, dobro pripremljen i za takve situacije. Trebamo na neki način poštivati te dogovore. Sve ovo gledamo da napravimo rano jutro ako ne stignemo na večer. Na večer poslije, kada se smanji broj ljudi, da ne sada ometamo
mehanizacije imamo na neki način dovoljno i da se to ta spremišta naša očiste, stave, odveze smeće da bi moglo sutra dan već biti uredno. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjem Forumu 1. S novim vijestima iz grada Pule vidimo se točno za tjedan dana, a do tada ostanite uz naš program.